Dakle, upravo smo završili tribinu The Future is Unwritten, ali kao što naslov sugerira, ne bih rekao da je budućnost crna, nego je dosta svjetla. Imali smo zapravo prilike čuti tri različite festivalske priče, od kojih se niko ne želi predati. Neki to rade 35 godina, neki rade 3 do 5, neki rade 10, ali svih tjera taj mazohizam, što je postala nova najdraža riječ ako se bavimo radom u kulturi. Dakle, treba biti ustrajan, treba biti malo lud prije svega, i na kraju, na koncu konca, to je nešto što tjera sve ove goste s kojima sam ja razgovarao, pa i mene, da se bavimo ovim poslom. Iskreno, meni je malo nekad teško to još nazivati poslom, ali da, to je posao kao i svaki drugi. Treba ulagati mnogo truda, mnogo energije, mnogo financija kojih kad nemamo. Međutim, nećemo odustati. Dakle, ja bih svakako rekao da je budućnost neispisano ispisana. Dakle, neispisana u kontekstu da ne znamo šta će biti, a ispisana na način da znamo šta želimo i napravit ćemo sve da to isto i ostvarimo. Pozdrav, evo, upravo smo bili na tribini Impuls festivala The Future is Unwritten, vezanu za festivale, za budućnost festivala, za prošlost festivala, za razne teme vezano za organizaciju festivalskih događanja. Predstavio sam naš True the Bushes festival kojem je ove godine 10. godišnjica. Pričali smo o nekakvim situacijama, problemima koje su nam se događale u prošlosti organizaciji, dotakli se malo teme pandemije, odnosno COVID-a. Dotakli se teme šta nas čeka u budućnosti, šta posjetitelji, odnosno kako se posjetitelji ponašaju s obzirom na COVID, kako se ponašaju nakon COVID-a, kako se mi u biti nalazimo u organizaciji nakon COVID-a, što smo uspjeli napraviti u COVID-u i na koji način smo izdržali, odnosno preživjeli, na koji način se festival nije ugasio, tako da drago mi je da se tako nešto organiziralo i da smo uspjeli razgovarati o tome i da su tu bili gosti osim mene, kao što je Vedran Meniga, koji je tu već godinama na sceni i od kog se ima šta čuti, naučiti. Na ovaj tribini smo pričali uglavnom o festivalskoj kulturi, poslovnom životu i kako sa obzirom na trenutne okolnosti u svijetu, kao i kod nas, su te situacije nepredvidive kako će se razvijati u budućnosti, objašnjavajući i potvrđujući zapravo samo sa tom činjenicom kako je festivalski posao, život, vrlo interesantan i dinamičan. Sad smo imali fenomenalnu javnu raspravu pod nazivom The Future is Unwritten, gdje smo raspravljali o svim zanimljivim stvarima koje nas mogu dočekati u budućnosti, kako smo počeli, koji su koncepti našeg festivala, dotaknuli smo se prirode i značaja lokacije u organiziranju tih festivala i onda smo zapravo pokušali donijeti odgovor na pitanje ima li smisla raditi festivale, zašto raditi festivale, čemu sve to. Naravno, pozitivno smo odgovorili na to i tu smo zapravo stali, a nastavit ćemo na ovom plakatu.